nakon malo dužeg vremena. Malo prije smo imali neki kratki video, provozali smo se do Jajca. A gdje je drugo nego na tvrđavu Jajce? Kao što vidite, ovih pet divnih vitezova, danas je sa mnom, sa nama svima su jajački vitezovi. A među njima imamo i kralja. Pa ćemo redom ovako. Kralj je Anđelko. Dobar dan, Anđelko, dobrodošao. Dobar dan, hvala vam. Predstav nam, Anđelko, ostale vitezove. Pored mene je desna moja ruka Ivo Bagarić. Znači, on je prvi među nama u osnivanju. Željko Mizan, Ivo Šimunović i Daniel Samarđić. Imamo još članova koji nisu trenutno tu, koji aktivno nose odore. Znači, imamo osam, eventualno 10 koji imaju sašivene i opremu kompletnu i imamo, a ukupno udruga broji 30 ljudi. Recite mi, mi smo došli u razgledanje tvrđave, kad vidimo vas na kapiji. Vi kao čuvate prilaz ovoj kapiji? Pa u biti mi smo čuvari srednjovjekovne Bosne. Znači sami svi tvrđave u BiH i mi želimo očuvati ovu tradiciju, kulturnu baštinu, bogatu kulturnu baštinu, baštinu srednjovjekovne Bosne. Jeste, odakle ideja? Koliko ima da je nastao? Pa ideja je nastala spontano. Znači, sa direktorom agencije Antom Brtanom smo razgovarali da napravimo dane srednjovjekovlja ovdje baš na tvrđavi. I 2018. je to sve nekako dešavalo. 2019. smo krenuli u realizaciju. Znači, cilj nam je promidžba Jajca u BiH i na zemlji. To je turistička destinacija na koju možete. Evo, sve vas pozivamo. Ljeto, dođite ovdje. Ovdje ima vjerovatno i neki kulturni dešavanja u samom srcu ove tvrđave. Svake godine mi organiziramo, znači od 2019. pa svake godine do sada i ove godine u drugi vikend u 7. mjesecu, znači 9. i 10. ove godine planiramo dane srednjovjekovlja. S tim sadržaj je krunidba posljednjeg bosanskog kralja Stjepana Tomaševića i radi se jedna jako zanimljiva i dobra predstava tu dol na katakombama. Onda dođemo ovdje gore i ovdje ima sadržaj razni, znači od prezentiranja mačeva, oružja, vatreni šou. Međutim, ove godine smo planirali, nadam se da ćemo uspjeti bitku u čast Hrvoju Vukčiću Hrvatiniću. Ta Dobojska bitka koja se desila, u kojoj Hrvoje Vukčić porazio Mađare. Aha, vrlo, vrlo interesantno. Vidio sam vas negdje na Facebooku, vi i putujete negdje. Vidio sam po Hrvatskoj da ste išli, pa prezentirali. Bili smo sad u Hrvatskoj na međunarodnom susretu povijesni postrojbi i želja nam je naravno da i mi uskoro uđemo u savez međunarodni. Znači idemo svukuda po BiH. Znači, u BiH ima 7 ovakvi srednjovjekovni postrojbi i mi smo njima gosti, oni su nama i svake godine, pošto idemo često i u Hrvatsku i širimo se nove ljude, nova poznanstva. Da. I svake godine sve više i više postrojbi. Kao i cilj svake udruge je da što više se privuče članova. A sada ćemo ovako redom, da vidimo ovako. Anđel, ko ćeš ti ovamo, krenut ćemo od, kako se zove, nije? Ivo, vitez Ivo. To je zastava vitezovi Kraljevskog grada Jajca. Pa ćemo prvo ovako, Anđelko, ti ovamo kod mene, krenut ćemo dozdo. Gledam ova oprema. Vidim ko sviju su vam iste. Recite mi, je li to baš originalna? Jeste vi to negdje našli kako je izgledao jajački vitez? Pa ste potom, je li ovo ručno rađeno? Pretežno su iz srednjeg vijeka ove udruge imaju takav način, takav oblik čizama i mi smo uzeli od njih, rađeno je u Zagrebu. Čovjek je radio ručno i jako su skupe. Jesu udobne? Jako su dobre i udobne. Gore, da vidimo dalje, hlača u grtač, ok. E sad zanima me ovdje ovaj amblem. Na amblemu je grb Kotromanića, znači on je zaštitni naš znak i evo, ovakva ista jedna odora se nalazi na primjerku tvrtka Kotromanića koja će sad biti izložena najvjerovatnije u Sarajevu ispred zgrade vlade.
Znači komplet ovako, od sa grbom. Na ulazu tvrđavu. Pa primijetili smo to. E, da vidimo, od čega se radi ovi posebni su materijali? Gledamo pa, ovamo. To su, od najčešće tunika je ovaj dio, ovo je sve lani i tako. Onaj, ne znam, to prirodni materijali koji su tada u to doba. Znači, mi smo otprilike, mi smo dodavali nešto svoje. Da, jer da, da, da. Nigdje nema pisani zapis kako je to točno opisano, da. Kako je to izgledalo. E, da idemo sada dalje. Da vidimo štit. Štit je od lim. Lim. A na ovom štitu... Na ovom štitu je... Zmaj. Šta je ovo? Zmaj? Jel? Ovo je Hrvoje Vukčića, Hrvatinje, zaštitni znak, njegov štit. Onaj, svi su kralje u to vrijeme imali svoje štite. Ovo je od tvrtka kod Romanića. Ovo je, jel ovo najmlađi? Pa jest. Jel? Vidim ja mjesto tu negdje kad generacija. Recite mi ovako, Anđelko, u samoj tvrđavi, ovo je površinski baš puno. Jako puno. Znači, za mene ovo najljepša na svijetu tvrđava. I smatra se da je Hrvoje Vukčić izgradio 1400. neke godine. Međutim, ja mislim da je to čak datira iz rimskog doba. I čak postoji neka pretpostavka da je tad sagrađena. Imala je, ima vezu. Znači, tvrđava s vodopadom, podzemnim tunelima, onaj koji su zarušeni. Jer je tad, kad se grad opsjeda, traje to godinama. Da, da, da. Neophodno je bilo da se ima voda. Znači, onda su oni išli dole ispod vodopada i veza sa crkvom u kojoj je krunisan posljednji bosanski kralj i sa katakombama. Međutim, to je sve u nekom periodu zarušeno i tako da to sad mi ne znam. Mi, Anđelko, ovdje dole, da jeste li znali iko da li ima neki kao od tunela, nešto kudje se to išlo, ili je to se sve zatrpalo tako da je ostalo samo zidine? Samo su ostale zidine. Znači, dole nema ništa dole? Dolazili su, mjerili sonarom, nisu baš nešto našli. Dubinsko mjerenje je bilo kao ima negdje u onom dijelu, ima neka prostorija. Da. Međutim, dublje nisu, ali po zapisima, pisanom tragu ima. Recite mi još, gledamo ovamo, ovo je ova, kako bi nazvao, zidina kuća. E, ovo je barutana. Ovo je, šta je ovo? Barutana. Barutana, a recite mi gore, vidimo onaj, jel se ovdje održava, ko održava, gledamo da je to čisto, je lijepo, uredno, i da je ovo, jel bilo neko renoviranje, nešto? Jeste, znači, poslije... Kad je zadnji put renovirano? Pa neki 2000, ona je rađena. Znači, rađena je onaj krov na Barutani. Barutana se smatra da je ona izgrađena nekad u Vugu. E, još što mi je zapelo za oko, gledamo ovdje gore ove stubove. Zašto je ono služilo? Ovi stubove, ovo željezni. Da. Znači, ovo je, onaj rezervoar se nalazi. Znači, ovdje je bio nekad izvor vode. Postoji nekakva priča, onaj legenda, da je kad su Turci opsjedali, znači, tvrđavu, i baba neka je rekla kao dajte mi onaj zemlje u veličini kravlje i kože, kao ja ću vama otkriti kako ćete onaj osvojiti tvrđavu. I onda je ona sultanu rekla da je presjeku, pokazali mi gdje se nalazi izvor koji dolazi ovdje vodom. Da. I onda je onda su oni presjekli i onda su naši predali onaj tvrđavu Osmanskom carstvu. I baba je uzela, isjekla kožu i opasala jedan dio i on su njoj dali to. E, i to se zove mjesto kravlje kože. Kao. Da, vrlo onaj lijepo. Svi dečki imaju svoje poslove. Ovo je kao neko volontiranje, čuvanje tradicije i svi radite, jel, na nekim ste svojim poslovima. I onda kad se slobodno vrijeme uhvati, onda se dođe na tvrđavu. Pa evo i mi imamo otprilike četvrtkom druženje. Trenutno još nemamo svoje prostorije. Nadamo se da ćemo od općine dobiti prostoriju u kojoj ćemo izložiti svoju opremu i ne znam koje kakve stvari, ali bez obzira na to mi se družimo. Da, najbitnije je druženje. Ja vjerujem da je, ne znam, ali vjerujem da je tako i u Jajcu, da vas rijetko ko prepozna i od općine i od kantona. I... Pa što se tiče institucija, slabo. Međutim, to toliko nije nebitno. Najbitnije je da želja nam je bila da nas narod, znači Jajački, da on zavoli. Tako smo i mi vas prepoznali i evo došli. I mi smo u tom uspjeli. Znači, i onda sad kad uspiješ
da te tvoj narod voli, onda je lako odskočiti i u Bosnu i Hercegovinu i u Sarajevo, svugdje negdje. Tako je. Vidimo ovdje, evo pokazat ću vam, malo Bora će to nama približiti, kaže Vitezovi kraljevskog rada jajca. Kupnjom ovog proizvoda podržavate rad udruge. O čemu se radi? Prirodna izvorska voda. Znači mi imamo to ideja Vitezova gdje želimo sami sebe financirati. I prikupljamo donacije, mi nju ne prodajemo, ne prikupljamo donacije. Znači imamo tu vodu, nju dajemo kao suvenir. A recite mi onaj izvorska voda? Izvorska voda, da. Odakle? Tu, sa izvora. I ko vam pomaže prilikom pakovanja, izrade sami? Radimo u Bugojnu, oni nam pakuju i tako. Evo, svi u vas pozivamo, znači gdje se može nabaviti voda? U svim trgovinama? Ne, nego? Samo kod nas u infocentru ovdje dole gdje imamo mi za sad prostoriju Vitezova. Evo, pošto nas gleda puno svijet, cijeli svijet, znači kako poručiti, evo da vas neko da vas pomogne, da uzme bar, sad ide već ljeto, da uzme ovu prirodnu vodu, kako vas mogu kontaktirati? Znači na web stranici ima Anđelko Barić i mogu sve... Facebook je Jajački Vitez. Eto, svi u vas pozivamo da zapratite Facebook stranicu našeg Anđelka, Jajački Vitez. I tu ćete dobiti sve informacije. I kada vam ove prelijepe dečke zapratite, pomozite im da održe ovu stoljetnu tradiciju. I još sam zaboravio, gledam ovdje kruna, je li teška? Nije, evo izvolite. Nemoj, nisam ja to. Joj, baš je zanimljiva. O, vidi, u mene je veća glava. Jeli? Kako mi stoji, jeli? Nije loša. E, još, zaboravili smo da vidimo mačeve. Da vidimo od čega su rađeni, kopije su. Kopije koje su došle iz Češke, originalne, znači ne smiju biti naoštrene radi toga što idemo izvan granice. A da. Lijepa replika i u nekom kratkom vremenu smo originalno sve nabavili i svi smatraju ovi naši iz ovih udruga da imamo najbolje opet. Da, ne može se ni ozlijeti. Vjerovatno kad dolaze turisti onda uvijek traže i djeca da se slikaju. I mogu vam reći, nije ni lak. Nije lak. Pa ima li, da vidimo koji još. Svi imaju. Da vidimo, da vam prikažemo kako zvuči. Vidiš, ima, nije samo potenj, to bi meni zapelo. A ovo je već odlično. Jeli, ko je najbolji? Svi ste dobri. Sme Anđelko, znači imate li najaviti, ja se zadiho, imate li najaviti kad, gdje, kako je najbolje za sve naše ljude koji dolaze posjetiti jajce, da vas vide koji dan su, rekli smo sedmi znači, mjesec. 9., 10., 7. su dani srednjovjekovlja i tad smo mi svi ovdje, znači dolaze nam udruge razni iz Hrvatske, iz BiH sve na obilježavanje i mi smo tu na tvrđavi cijeli dan, taj 9. i 10. i dobrodošli svi turisti, evo. BiH izvana. Evo i mi ćemo doći te dane, imamo vaš kontakt broj, pa ćemo doći mi to vama još jednom prezentirati. Kako to izgleda kad je... Imaće priliku da vide krunidbu posljednjeg bosanskog kraja Stepana Tomaševića. Znači dole se ispod ovdje nalazi na platovu crkva Svete Marije gdje je krunisan posljednji bosanski kralj. A ovdje će ako Bog da bit, imat priliku da vide bitku uživo. Da. Onaj srednjovjekovnu jednu. To ćemo postaviti, nećemo sve otkrivati kako će izgledat. Znači evo sve vas pozivamo. 9. i 10. i 7. Svi koji ste slobodni, imate vremena, znači doći vikend na tvrđava jajce. Yes. Eto i vikend će vas još. Yes. Gdje bolje provesti vikend. Da. Dečki, hvala vam lijepo. Hvala vam. Hvala što ste nas primili. I vidimo se u nekoj novoj reportaži. Samo pozitivno i pozitivno. Momci, svaka čast. Hvala lijepo. Hvala.